da je to to i još nešto slijedi. Sve sam rekao o tome. Stalno razmišljam kako možemo bolje. Radimo. Ovo su ljudi koji sad trebaju preuzeti sebe teret odgovornosti. Ne zato što su se ovi prethodni umorili, jer nisu koliko ih znam, nego su to užasno zahtjevni resori u kojima promjene idu najsporije. Koji su daljni potezi vlade nakon pravomoćne presude za INA MOL? Hoće li doći do poništenja ugovora, hoćete to tražiti? Slažete li se da je veleizdajnik? Ova presuda je pokazala ono što smo sumnjali, ona strahovito opterećuje, ali ne samo bivšeg premijera i predsjednika HDZ-a, nego i HDZ. Jer znamo da je istražno povjerenstvo glasovima HDZ-ovih članova utvrdilo da je to dobar ugovor, da štiti Hrvatsku, da je o svemu bilo obavještavano redovito predsjedništvo HDZ-a. To su ovi isti ljudi koji danas vode HDZ. To je vrlo važan detalj koji moramo znati. Dakle, sudska presuda je takva, ona je u stvari šokantna i pravomoćna je i to je to. Koji su potezi vlade danje? Potezi vlade su pregovori. Dakle, pregovori u okviru pregovaračkog okvira koji je vlada osvojila, to je okvir vlade, koji je pregovarački tim, dakle, ministar gospodarstva i predstavnik Središnjeg državnog ureda, provode, to je naša politika i to ide sporo i naporno i bojim se da će ići i dalje. Dakle, imamo to što imamo, imamo ugovor koji nas ne zadovoljava, imamo situaciju u upravljanju koja nas ne zadovoljava, da ne zadovoljava ne bismo išli u pregovore. I imamo pred sobom vrijeme da probamo riješiti probleme hrvatske naftne kompanije, strateške kompanije, to su naši nacionalni interesi i mi ćemo se toga držati. Naravno, imamo situaciju u kojoj mi imamo toliko dionica, MOL ima toliko koliko ima, nešto više od nas. To nisu stekli nezakonito, to su kupili i platili. Iz toga proizlaze određena upravljačka prava. Trenutno stanje je tako da mi smatramo da su ona prevelika i neće ići ništa na silu. Dakle, ministar ima moju podršku u provođenju naše, moje, vladine politike za pregovore. To će trebati puno strpljenja. A presuda mijenja nešto u poziciji za pregovore? U ovom trenutku ne, mi nismo pravosudno tijelo. Dakle, i dalje imamo platformu vlade, pregovarački okvir koji je vrlo jasno postavljen. A ova presuda po meni prvenstveno u političkom smislu pokazuje, dakle, da je iza toga stajala jedna cijela politička garnitura koja je dalje aktivna. To je HDZ, mislim, time ne optužujem nikoga drugoga za kriminal ili za kazneno djelo, ali nitko ne može reći da nije znao što se događalo, da u tome nije aktivno sudjelovao ili sudjelovala i da za to nije glasao. Je. Je. Da se vi slažete da je riječ o veleizdaji? Riječ je o kaznenom djelu koje je sad sud definitivno pravomoćno utvrdio i to je već samo po sebi dovoljno teško. Koliko je Kolinda Grabar-Kitarović jak i opasan protivnik predsjednika Ivi Josipovića? O tome sad ne razmišljam. Imamo predsjednika koji je dobar, koji nas dobro predstavlja, koji je već stekao nekakvo iskustvo u tom poslu, ali koji je na to mjesto došao kao iskusan čovjek, nije bez razloga to postao. A o supernicima je sad prerano za govoriti, prema tome nemam ništa reći. Hvala. Možete li nam komentirati, evo, samo još Vukovar uoči drugog kruga, što ćete preporučiti biračima? Gledajte, imate jednu, dakle, jedan blok koji je antagoniziran sa drugim blokom. U ovom bloku u kojem je HDZ, nažalost, po meni ne stanove tolerancije i suživot. To nije moj izbor i ne bi bio moj izbor da sam u Vukovaru. Vidjeli smo da se i stanovništvo srpske nacionalnosti na neki način homogeniziralo više nego ranije, to mogu prokomentirati samo kao određenu vrstu straha koju je ušao u ljude i nisam sretan što je takva situacija u Vukovaru. Dakle, opet su glasovi podijeljeni praktički 50-50. Nije dobro. Dakle, mi smo u Vukovaru inzistirali na poštivanju zakona, visokih standarda i to će se nastaviti. Dakle, vlada od toga neće odustati. Podržava li SDP Željka Sabu? Ja sam rekao koje vrijednosti mi podržavamo i oni koji se založu za takve vrijednosti su po meni dobri kandidati. A oni koji se aktivno založu za potpuno suprotne vrijednosti su neodgovorni ljudi i ne biraju riječi. I to vodi samo podjelama, a to nam više ne treba. Dakle, treba konačno ne zaboraviti što se događalo u Vukovaru, nikada zaboraviti, ali probati početi normalno dalje. Dakle, Vukovar je Hrvatska. U Vukovaru se, to valjda ne treba ponavljati, u Vukovaru se primjenjuju hrvatski zakoni, oni vrijede za sve i nisu tu da bilo koga povrijede ili uvrijede, nego naprosto da osiguraju poredak i da manjine daju neka prava,
A to je sve zapisano i u pristupnim ugovorima Hrvatske kod ulaska u Europsku uniju. Koliko god to nekome možda bilo nesavršeno ili možda malo krivo, to opet nismo mi pregovarali. Ali ako me pitate je li to dobro ispregovarano, je. Je, to je dobro za hrvatsku kulturu. To je dobro i to bi trebali svi prihvatiti. I borit ćemo se za to, bez obzira na rezultate izbora u Vukovaru za tjedan dana. Dakle, ništa se ne mijenja. Ali žao mi je što je došlo očito do podjele na jedne i druge. To nije dobro. A tome je netko doprinio. Dakle, netko na tome što kroz organizaciju paralelnih proslava, marševa po Vukovaru, konstantno inzistira. Dakle, na podgrijavanju tenzije i nesnošljivosti. Eto, to sigurno nije opcija za koju ja sam za ono drugo. A to je za toleranciju, za razumijevanje, za dijalog, pa i za zaštitu manjina, da. Pa čak i pripadnika manjina koji su se nekada možda i ogriješili o Hrvatskoj. To je apsolvirano, preko toga treba preći. Ko je kriv, kriv je, trebalo ga je kazniti, idemo dalje. Idemo biti uspješna i bogata zemlja. Na ovaj način, kako neki žele, nećemo biti. Možeš samo za ovo sada u Brazilu. U Brazilu. Dakle, ogromne socijalne razlike ne zamislio za nas. Tamo vidite da određena vrsta zdravog populizma je potrebna, da bi to sve skupa držalo na okupu. Ali to ne znači da takav populizam je dobro došao u Hrvatskoj. Kad vidim populiste u Hrvatskoj, to su teški manipulatori. Brazil, ogromne razlike u bogatstvu, u imetku među ljudima, svi rade, ali Boga mi ne uživaju svi jednako te plodove. Tako da je i otvaranje svjetskog prvenstva, kako da kažem, bogati i dobrostojeći su to ukrali onim siromašnijima, jer ovi nisu imali za kartu. Hvala. Hvala.